Hrvatsko državno tužilaštvo nedavno je predalo Ministarstvu pravde Srbije spisak sa podacima 1534 osobe. Na spisku se nalazi 538 osoba osuđenih za ratne zločine, 563 optuženih i 443 osobe protiv kojih se vodi istraga i on je dostupan na lični zahtev. Međutim, ostaje sumnja da li su ti spiskovi jedini. Savo Štrbac kaže da garancija nema jer ratne zločine zastareva. Ako protiv nekog nije barem otvorena istraga, onda on nije na ovim spiskoma, badava on provjeravao ili u Veritasu ili u Ministarstvu pravde ili u konzulatu hrvatskom, neće se naći tamo. Ali kad se, i onda posle toga se odluči da se vrati. I onda se podnese prijava. Svake godine imamo nekoliko. Jel da? Znači ljudi su provjerili, nisu, vrate se. Ili su već imali pripremljenu prijavu, ili je negdje neko otrčao, neki komšija u policiju i rekao vratio se, vidite, on je uradio to i to i tako dalje. I predstavnik Srba u Hrvatskom saboru Milorad Pupovac prilikom nedavnog boravka u Beogradu nije isključio mogućnost da postoje tajni spiskovi. Mogu postojati spiskovi koji policija pokreće na osnovi dojava građana ili prijava građana, ali mislim da je neophodno da tužilaštva kontroliraju i te spiskove. Međutim, u hrvatskoj policiji odbacuje mogućnost postojanja tajnih spiskova. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Hrvatske ne posjeduje nikakve paralelne spiskove osoba umešanih u ratne zločine. Prema poslovima koje obavlja policija, a u skladu sa zakonskom procedurom, policija na zahtev merodavnih sudova raspisuje međunarodne poternice za svim počiniocima krivičnih dela, za koje postoji informacija da se nalaze u inostranstvu, pa tako i za počinioce ratnih zločina. Milorad Pupovac dodaje da ima poverenje u hrvatsko pravosuđe i apeluje na građane Srbije da ukoliko ih nema na spiskovima u Ministarstvu pravde, bez straha posete Hrvatsku. Nisam imao poverenja do sada, ali od sada kroz ovu suradnju i kroz našu suradnju sa institucijama mi gradimo to poverenje i pozivamo i ljude koji se to najviše tiče da počnu sudjelovati u tome, da ne čekaju da ih netko o ovome ili onome obavijesti ili da ne strahuju, nego da krenu i da se toga oslobode. Nema nikakvog smisla da ljudi trpe i da strahuju jesu li ili nisu ako nema nikakvog razloga. Kako su ranije naveli u Ministarstvu pravde Srbije, država je preuzela obavezu da pomogne svima protiv kojih se vodi istraga za ratne zločine, ali i da prati situaciju i neprestano obnavlja spiskove eventualnim novim imenima, kako ne bi bilo iznenađenja prilikom prelaska hrvatske granice.